U Zagrebu SDP za koaliciju s Centrom, u Splitu SDP neće ni da čuje. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate Vijesti televizije Jadran. Peđa Grbin je pred velikom dilemom, biti ili ne biti, pitanje je sad. U izbore ulazi, za razliku od Plenkovićeve komforne pozicije, kao u partiju pokera u kojoj pobjednik uzima sve ili ništa. Nakon što je dva puta dobio jasnu odbijenicu od najprirodnijeg partnera Možemo, okupio je koaliciju 10 stranaka za koje vjeruje da mu sinergijski mogu donijeti bolju prođu na izborima. Radi se naime o strankama koje vlastitim rejtingom mogu samo sanjati sabor, kao Kolinda Whitehouse. I za ulazak u taj mokri san svih malih političara potrebna im je infrastruktura velike stranke, a to je u ovom slučaju SDP. Istom iracionalnom logikom, čitaj egotripom, Grbin odbija logične partnere, uglavnom disidente svoje stranke, socijaldemokrate iz svog koalicijskog zagrljaja, bacajući ih po drugi puta na vjetrometinu političke oluje zvane parlamentarni izbori. Grbin je još jednom ponovio kako sebe vidi kao budućeg hrvatskog premijera. No što ako u tome ne uspije? Njegov opstoj u fotelji na 6. katu Iblerovog trga bit će završen. Nezadovoljstvo u stranci raste činjenicom da su, što se priča po kuloarima, prolazna mjesta na listama obećana mini partnerima, što dodatno oslabljuje SDP-ovu popunjenost u saborskim klupama i automatski slabi stranku, a što u isto vrijeme HDZ-u ne pada ni na kraj pameti. Na kocki je sve. Ako je išta izvjesno, onda je to činjenica da su ovi izbori sudbonosni za budućnost nekad moćne stranke, koja danas utjehu traži u malim, ali očito slatkim partnerstvima. O svemu više u nastavku vijesti, a sada slijede vijesti dana. Brzi i žestoki splitski vozači mogu odahnuti barem za sada. Video nadzor koji je postavljen na pojedinim prometnim raskrsnicama još nije u funkciji. Djelovanje novih modernih kamera očekuje se tek u rujnu 2025. godine. Zašto su konkretno prometne kamere namijenjene, govori prometni stručnjak Stanko Sapunar. U sklopu implementacije projekta uvođenje inteligentnih transportnih sustava na funkcionalnom području grada Splita nastavlja se postavljanje video sustava na 28 gradskih raskrižja. U rujnu 2025. godine raskriža na 28 lokacija postaće izazov za vozače koji slučajno ili pak namjerno prave prometne prekršaje. Pa naravno će pospješiti. Ova kamere koje postavljaju, to će implementirane, će biti negdje iduće godine u 9. mjesec kompletno svi sadržaji. To su kamere koje, to je po projektu grada Splita, to su financira Europska unija sa 85%. To su kamere koje su suvremene tehnologije, kamere koje zapravo bilježe sve. Od brzine, velike, male, pojasa, skretanja obrnutog smjera, ulaza u crveno svjetlo, odnosno ulaza u koje svjetlo ulazite i tako dalje. Dakle, visoke rezolucije, tako da će bi trebali zapravo pospješiti sigurnost prometa. Naravno, i u konačnici da se utvrdi ko je ušao u crveno, ko nije. Ne, pazite, policajaca zapravo i nema puno, znate koliko bi trebalo biti, jer mislim da utvrđivanje, evidentiranje prekršaja pomoću kamera, zapravo, po to sam malo prije već rekao, utvrđuje se zapravo ko je išao brzo, ko je ušao u crveno i tako dalje. Osiguravajući zavodi će biti u situaciji da će morati platiti štetu onome koji nije ušao, koji nije išao u crveno. Sada je malo to drugačije, pa se dijeli pola-pola, pa se manipulira, ide u prilog zapravo osiguravajućim zavodima, sad će biti čista situacija da se vidi kud smo mi ušli. Kamere su, znate, u svijetu kamerama puno. Zakonske prekršajne smjere povećane u zadnjih 5 godina nevjerojatno.
Vi danas imate recimo za jedan prekršaj koji je 1,2 alkohola u krvi, to vam je 5000 kuna, evo sad ja sam još uvijek kunama, a imate čak 6 mjeseci vozačka dozvola sad uzima. Dakle, mjere su postrožene i mislim da su te mjere dale rezultate, ljudi itekako mislu kad voze, hoće li pijan voziti. O povećanom broju prometnih nesreća i korištenju mobitela kazao nam je prometni stručnjak Stanko Sapunar. Čujte, ljudi griješe i mislim da zapravo se i događaju prometne nesreće. Zapravo mi smo treći u Europi. Mi smo, imamo 71 poginuli na milijun stanovnika, to je ozbiljno, a Danska 21, dakle 4 puta manje Danska ima nego mi na milijun stanovnika. Dakle, mi moramo činiti samo sve, činiti zapravo i kroz represivne mjere i kroz edukativne mjere, posebno kod male djece što mi radimo u autoklubu, tako da djecu učimo, zapravo malu djecu od već drugog, trećeg razreda, pridržavanje prometnih propisa. Koliko se vozači uopće pridržavaju prometnih znakova i propisa? Teško je to reći. Pogrešna je teza da mladi ne pridržavaju se prometnih propisa. Nije točno. Imamo podatke, ja sam na očevidima te često u suradnji sa državnim odvjetništvom. Međutim, puno ljudi ima, pogotovo vozača motocikla, koji su ljudi preko 40 godina, nisu mladi vozači. Pogrešna je teza da mladi nastradavaju najviše. Nije istina. Onda utječe. Čujte, ako se razgovara sa Bluetooth u autu, ipak taj razgovor vas preusmjerava u nešto drugo, jer mi kad razgovaramo s nekim, mi znamo biti ljuti, manje ljuti, više ljuti i tako dalje. Mi zapravo nismo usmjereni na odvijanje cestovnog prometa. Moguće i dokazano, zato je zabranjeno korištenje mobitela u tijeku vožnje. Lokacije raskrižja gdje su postavljeni video nazori su Zagrebačka, Kralja Zvonimira, Zrinsko-Frankopanska, Put su Pavla, obilaznica Split, Domovinskog rata, Ulica Slobode, Domovinskog rata Dubrovačka, Dubrovačka Vukovarska, Dubrovačka Poljička, Brane Bušića Poljička, Put iza Nove bolnice Poljička, Brane Bušića Matice Hrvatske, Ulica Slobode Velebitska, Ulica Slobode Matice Hrvatske, Hrvatske Mornarice Zrinsko-Frankopanska, Solinska Hercegovačka, Domovinskog rata Solinska, Velebitska Poljička, Brune Bušića Vukovarska, Kaštelanska Antuna Gustava Matoša, Brune Bušića Velebitska, Velebitska Vukovarska, Gunjačina Put Meja, Poljička Zbora Narodne garde, Vukovarska Pujanke, Put su Pavla Mike Tripala, Rotor Solin Split i Solinska Put Mostina. Vraćamo se nacionalnoj političkoj areni. Uvođenje kaznenog djela neovlaštenog otkrivanja informacija iz istraga u kazneni zakon bila je glavna tema današnje saborske sjednice. Više informacije iz Zagreba donosi kolegica Mije Krasić. Hrvatski sabor danas je nastavio sa zasjedanjem, a u fokusu je bio konačni prijedlog izmjena kaznenog zakona, zakona o kaznenom postupku i zakona o zaštiti od nasilja u obitelji, a ono što je izazvalo reakciju oporbe je članak zakona prema kojem se kažnjava neovlašteno otkrivanje sadržaja dokaznih ili izvidnih radnji. Više oporbenih klubova zatražilo je stanku kako bi reagirali na ovu točku, a zastupnici su govorili kako je ovaj prijedlog zakona grobar neovisnog novinarstva u Hrvatskoj. Te kako niti Europska unija nije slijepa da ne vidi razmjere korupcije u Hrvatskoj. Pozvavši se na studiju po kojoj je Hrvatska u društvu zemalja sa najgorim stanjem po pitanju slobode medija. Žestoko je reagirao i zastupnik SDP-a Peđa Grbin koji je rekao da bi policija pokucala na vrata novinara nakon što su procurile poruke Josipe Rimac, te je ovaj zakon nazvao gušenjem slobode medija. O zakonu su se oglasili iz redova vladajućih, tako je u Saboru najprije govorio ministar pravosuđa Ivan Malenica, koji je rekao kako je cilj novog prijedloga zakona nije ograničavanje medijskih sloboda, već sankcioniranje onih koji neovlašteno otkrivaju sadržaj iz postupaka. A u nastavku donosimo najzanimljivije detalje sa konferencije za medije kluba zastupnika na kojoj je govorio zastupnik HDZ-a Nikola Mažar. Ono što je razlika između ovoga prijedloga zakona i recimo zakona u 23 druge zemlje, da Hrvatska radi još dodatne iskorake, prije svega dakle stavak 2 toga zakona koji govori da svi oni koji rade novinarski posao ni na koji način ne mogu ni počiniti, ni poticati,
ni pomagati u tome kaznenome dijelu, a stavak 3 ide još korak dalje, dakle gdje smo još napravili dodatni iskorak kada bi se usporedili s drugim zemljama, a to je da nema protupravnosti kaznenoga dijela ukoliko je to u interesu žrtve kaznenoga dijela, u interesu obrane ili u pretežitom javnom interesu. Ono što smo mogli danas čuti u raspravi i od ministra pravosuđa i uprave, dakle da osim ovoga zakona imamo izmjene i dopune zakona o kaznenom postupku, ali imamo i članak recimo 30 zakona o medijima koji eksplicitno govori da novinar ne mora i ne treba otkrivati svoj izvor, a članak 262 zakona o kaznenom postupku govori ukoliko dolazi dakle do privremenog otuđenja predmeta, dakle mobitela ili nečega vezano za određene istražne radnje, da se taj članak ne odnosi na novinare. Dakle, mi imamo više zakona koji dodatno štite novinare kao novinarsku profesiju. Da će se novinarima pretraživati telefoni, računalo, svojstvo toga da se vidi s kojim izvor informacije. Dakle, ja sam sada rekao zakone koji štite novinare i dobro je da mi u današnjoj raspravi možemo vidjeti činjenice, istinu od spinova i politikanstva. Dakle, ako pogledamo, oporba je krenula ovu priču koja u biti ide u smjeru zaštite žrtve kaznenog djela, koja ide u zaštitu ustavnih prava svakoga građanina Republike Hrvatske na pravično suđenje, na presumpciju nevinosti, je htjela napraviti da se ovime guše slobode medija, da se ovima ide novinarima zabraniti da pišu i tako dalje. Ovdje smo vrlo eksplicitno, dakle, kroz sve ove stavke, što smo jutros na Odboru za pravosuđe mogli čuti prije svega od pravne struke, dakle od profesora prava, a isto tako i od Ureda pučke pravobraniteljice i drugih vanjskih suradnika Odbora za pravosuđe, upravo prema tome dobili podršku i pohvalu da smo ovim dodatnim osnaženim, dakle, dijelovima toga članka na neki način sve ono što se htjelo imputirati izbili i sada su stvari vrlo čiste i jednostavne. Dakle, mi danas donosimo s jedne strane osnaživanje kaznenih dijela na način da idemo u čvršće kažnjavanje nasilja i prema djeci i prema ženama i prema nasilju u obitelji, a s druge strane idemo dakle napraviti da svaki građanin ima pravo na pravično suđenje i presumpciju nevinosti kao u svim drugim državama Europske unije. Lijevo-liberalna koalicija za bolju Hrvatsku formirana je jučer u sjedištu SDP-a na zagrebačkom Iblerovom trgu. Što ta koalicija donosi i može li ugroziti vodeću poziciju po anketama HDZ-a? U analizi donosi kolegica Sara Jurica. Koalicija za bolju Hrvatsku, riječi su Peđe Grbina poslije postignutog dogovora između 10 politički lijevo-liberalnih stranaka o zajedničkom izlasku na predstojeće parlamentarne izbore. Osim stranke Centar i splitskog gradonačelnika Ivice Puljka, uz Grbina stoje i stranka Fokus, IDS, Reformisti, Glas, Radnička fronta, Stranka s imenom i prezimenom, PGS i HSS. Koaliciju stranke Centar i SDP na lokalnoj razini predsjednik splitskog SDP-a ne može ni zamisliti. A to se potvrđuje izjavom koju je započeo citatom Ivice Puljka, u kojem navodi kako je svojedobno izjavio da je za uništavanje države HDZ kriv 70, a SDP 30%. Matijević zastupa stav suprotan postignutom dogovoru, te navodi kako su razgovori jedno, te da će mišljenje o koaliciji dati predsjedništvo, a odluku će donijeti glavni odbor u kojem je on sami član. Da predsjednik Davor Matijević nije sam, potvrdilo se na održanoj sjednici gradskog odbora splitskog SDP-a, gdje se najavljuje raspisivanje unutarstranačkog referenduma na kojim će se svi članovi moći izjasniti o predizbornoj koaliciji. Svoj komentar na koaliciju dao je gradonačelnik Trogira i potpredsjednik glavnog odbora SDP-a Ante Bilić. Pa dobro, treba vidjeti sigurno da je cilj stranke da dobije vlast, ali ja nisam za to, se zato ide po svaku cijenu neke neprincipijelne koalicije, vidit ćemo šta će biti na glavnom odboru. Ipak je Davor Matijević sinoć izjavio kako nije zadovoljan s tim da Ivica Puljak se priključi vašoj koaliciji. Podržavate li Davora Matijevića? Pa on sigurno ima jednu specifičnu situaciju, sigurno da u Splitu nisu u koaliciji, da tamo stranka Centar otima vijećnike, kupuje iz SDP-a, sigurno da mogu razumjeti takav stav. A o svemu više, kako na nacionalnom, tako i na lokalno-gradskom nivou, razgovaramo s našim gostom dana. Poštovani gledatelji, gost u vijestima Ivica Budimir, potpredsjednik splitskog HDZ-a i splitski gradski vijećnik. Gospodine Budimir, lijep pozdrav i dobrodošli. Dobro vas našli.
Evo, a dobro, mislim, ovdje se mi uvijek nalazimo, više maže, ja sam svaki dan u studiju od jutra do sutra, ali evo, uspijevam iz ove perspektive, iz ove pozicije pratiti burnu, nekad mirniju, a nekad nemirniju političku situaciju u gradu Splitu. Kako bi se sad, evo, ocijenili stanje, odnose su odnose, vidim da se nešto kuha, oni vama izložbu, vi njima plakat. Pa je, nisu nam priznali zasluge iz prošlog mandata, onda smo i morali malo osvježi pamćenje, u biti ko je zaslužan, ko je bio nekad protiv garaža, pa se sad hvali tim garažama. Jer da je Puljak bio recimo za garaže, digao ruku u prošlom mandatu, bio protiv njih, onda bi se one već izgradile u prošlom mandatu, možda sad već neke dvije druge, da to kasnimo radi njega. Tako je bio protiv Žnjana, pa se sad hvali Žnjanom. Tako u biti bio je protiv svih projekata koje je sad izložio na Marmontove, što je vrlo čudno. To je u biti licemjerno. Da, i sad, s druge strane, vi krećete onda s odgovorima preko plakata. Malo je zbunjujuća bila jedna situacija, to je da u jednom trenutku gradonačelnik rekao kako plakate treba ukloniti. Je li tome tako, je li se to tako radi? Kako je zapravo vaša reakcija? Je li neko može ukloniti plakat koji je plaćen, koji je na nekakvom oglasnom prostoru? Gledajte, on je izvršio pritisak vjerojatno na ove koncesionare koji plaćaju neku naknadu gradu, vjerojatno su oni malo prepali. To je direktni atak na njega, koliko imamo čut, bio izrazito ljut kad je vidio te plakate, odnosno naše objave kojima pokušavamo objasniti građanima ko je u biti stvarno zaslužan za te projekte koji su dole na Marmontovo izloženi. Mislim, taj postupak je u maniri Putina, jel? To je onaj čisti diktatorski sistem, tako da, evo, mislim da je pokazao svoje pravo lice, da građani su na kraju shvatili ipak, ili će shvatiti sad kroz ove izbore i do idućih izbora lokalnih, kome više ne treba davati povjerenje. Vi ste na neki način čovjek koji se dosta tendite u infrastrukturu, u radove po gradu i tako dalje. S druge strane, gradonačelnik, evo, zapravo cijelo vrijeme govori i naglašava da on uvodi red, da se uvodi red i tako dalje. Evo, kad gledamo iz perspektive infrastrukture, koliko je taj red uveden, gdje mi zapravo možemo vidjeti taj red, osjetiti kao građani, jer u krajnjoj liniji kad govorimo o projektima, o svemu, radi se zapravo o projektima koji nisu ni Puljkovi, ni niči drugi, to su projekti koje mi plaćamo, jel tako? Dakle, kao građani, to sve mi našim šoldima plaćamo, nisu i te šolde donijeli u doto, jel? Pa evo, njegov red je, recimo, nije donio GUP, ispod Čvazijali su se svi arhitekti, to je prvi njegov red, drugi mu je red 150 miliona eura kredita koji će građani, stavio je građane u dužničko ropstvo, znači imamo vratiti nekih 100 miliona eura kad se to dogodi, ako se dogodi. Tako da, što se tiče infrastrukture i reda, nula metara cesta, metara, ne kilometara, nego metara, u 3 godine mandata. Ako izanalizirate sve projekte iz Marmontove, vidjet ćete da su sve u biti započeti za vrijeme HDZ-a. I u biti ono što mene najviše plaši kad mi dođemo iduće godine na vlast, da nam neće ostati ni jedan projekat praktički. Mi smo pripremili puno toga i to će on sad potrošiti kroz ovaj mandat, a ništa drugo nije spremio. Tako da ćemo opet morati iz početka pokrećati priču. On je bez ideja, nema nikakvih rješenja, znači samo traži neke, po meni su lude projekte, tipa ko bazene i dvorane na brdima i takve stvari. Eto, to je. Kako je situacija s projektima koji su u ovom tijeku, a koji su podigli dosta prašine? Pa evo, primjera radi, Small Mall. A po nama je Small Mall trebao biti raskinut ugovor. Oni to jesu nakon one naše tematske sjednice dali na i Pravnom fakultetu i DORH-u. Sad, ako vidite, još nema izmjene one lokacijske dozvole što je investitor tražio. Mi mislimo da ugovor treba raskinuti, odnosno da investitor treba platiti puno veću naknadu. Ipak su promijenili kriteriji nakon 25 godina od kada je taj projekat, tako da evo, to je naš stav, nismo protiv gradnje, ali revidirati kompletno projekt svakako. Isto bi se to odnosilo i na te Hrvatske bratske zajednice gdje se već šuška opet o Small Mallu i OTP banci.
Tako da, evo, to su svi projekti koji se rade ispod stola, a priča se o velikoj transparentnosti. O te transparentnosti mislim da nema ništa. Kada govorimo o stanjima u gradu, gradskim poduzećima i tako dalje, kako biste to ocijenili? Dosta prašine u posljednje vrijeme je podigla ili dižu priče oko Marijana. Marijan je sigurno tema svih tema. Ha, gledajte, nam se jednostavno dogodilo, u zadnjih 15 godina imate gospodina Marinića koji histerizira kod tog Marijana i po meni isto oni tumače da uvodi red, on uvodi nered. Jer za jednostavnog razloga gospodin nije stručan, on je automehaničar koji voli Marijan. Mislim, voli prirodu. Nije bitna struka, mislim, ako pa neko znate, ali dobro evo, radi, ja volim, nemam pojma, avione, ali nisam onaj pilot. Kako bi rekao, tako. Znači, ne možete... da čovjek nije loš. Mislim, ne, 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 on možda ima dobre namjere, ali put do pakla je popločan dobrim namjerama. To su možda njegove, on, ja mislim, uopće ne razumije tu koncepciju šta se tu treba raditi. Non stop obstruira ljude stručne koji rade tamo i sad je to izašlo na vidjelo. Znači, on direktno upravlja Marijanom, zaobilazi ravnatelja i eto, imate u biti ove što mailove koji su izašli, da, gdje on u biti daje naloge. Bez javnog natječaja je dao ovom poslu Lipov Gaj, znači firma koja nije htjela raditi po njegovim nalozima, nego po struci i odustala od projekta i onda on praktički uzeo ovu firmu koja doslovno potpisuje što on govori, što nema blage veze sa strukom. Evo, 3 godine su mandata ove gradske vlasti. Imamo mnoge situacije koje zapravo bi mogli reći da u ljudskom, odnosno u tom nekakvom kadrovskom smislu, opterećuje ovu vlast. Dakle, imamo cijelu ovu priču koja se plete u niz rukavaca vezana za Maju Čerek. U međuvremenu je i gradska vijećnica centra također napustila napustila je već gradsko, druga. Već druga je gradsko vijeće i tako dalje. Dakle, s te strane zapravo ima jednu i političku situaciju, odnosno Puljak ima političku situaciju koja je kompleksna u 3. godini mandata, ali u isto vrijeme evo potpisuje koalicijski ugovor sa SDP-om za zajednički ili točkasti izlaz na izbore. Neki evo na internetu već zovu tu koaliciju Varičela koalicija, jer je točkasta. Dakle, Varičela koalicija. Kako zapravo se na to gledate u političkom smislu, što se to znači za nas građane Splita? Taj famozni izlazak u toj koaliciji, to se skupa i tako dalje. Evo, osim toga, samo sam trebam komentu još da je ravnateljica novoosnovanog zavoda isto podnijela ostavku. Urbanističkog zavoda. Oni su u konfliktnim situacijama sa svima, jednostavno prodaju transparentnost. Ah, te žene. I non stop prodaju to poštenje, transparentnost, u biti rade non stop nešto ispod stola, ljudi to ne mogu taj pritisak izdržati i napuštaju te pozicije, a misli su da su iskreni. Tako, e sad, šta vam je na državnoj razini? Puljak po meni, znači on je ispod 1% na državnoj razini, a vjerojatno u županiji oko 4%. Znači on ne može proći prag niti u županiji i njemu je ovo ono spasonosno što mu je Peđa Grbin ponudio. Po meni Peđa Grbin isto je histerizira, jer vidi da ako izgubi izbore da će morati dati ostavku i će ga smijeniti njegovi članovi SDP-a, tako da sad vjerojatno okuplja sve živo i neživo šta god može, da pokupi bilo koji glas sa svih strana, da ostane na životu, na državnoj razini. A Puljku taman dobro došlo, tako da jer po meni drugčije ne bi imao više nikoga u sebi. Idemo sada, evo, ostalo još minute do kraja, zapravo vidjeti što se tu može spasiti ili učiniti ili napraviti i tako dalje u ovoj zadnjoj godini mandata ove gradske vlasti. Ključni problemi u gradu nisu riješeni. Dakle, počeo od turističke sezone, uopće jedno mijenjanja paradigme u turizmu, pa sve do priuštivog stanovanja. Grad rapidno opada u broju stanovnika. Mi ćemo nakon doći na tu razinu da zapravo više ne znam kako će uopće biti održivost grada i njegovih institucija ako zapravo sva mladost iseli i ode ko zna gdje. Ja vidim da zapravo gradovi i općine u okolici ne znaju što će od Splićana, mladih Splićana, povećavaju kapacitete vrtića, svega ostalog, jer ni Splićani dolaze šakom i kapom. Pa šta se to događa u našem gradu da mi masovno moramo bježati s njega? Evo, mi smo već iskomunicirali prema javnosti i naša će politika sigurno biti, osnovni cilj će biti da vratimo Split na 200.000 stanovnika. Znači sa 160 na 200, kao što je bilo možda nekad.
E sad, kako to postići? Znači, moramo biti atraktivan grad. Moramo privući ljude, eto, to je i priuštivo stanovanje, to su i prometnice, i kultura, i sport, i sadržaj u gradu. Znači, želimo biti atraktivni, želimo ponuditi mladim obiteljima. Dobro, atraktivno je da čovjek kupi jeftino stan ili da ga jeftino iznajmi. Mi pripremamo upravo naš program. Ovako može živiti u Saint-Tropezu, mi pripremamo naš program za priuštivo stanovanje, koji ćemo isto prezentirati. Napravit ćemo jedan okrugli stol i prezentirat ćemo javnosti. To nam je jedan od tih programa. Ostalo su ovo oko infrastrukture i svi drugi sadržaji, znači zaposlenja, sveučilište, suradnja sa svima, poduzetnicima, najkače nikakve svađe kao sad. Znači, moramo privući ljude u grad i omogućiti im tu da ugodno žive, možda privući neke obitelji, ne samo iz bliže okolice, nego iz dalje okolice, reći Republike Hrvatske i susjednih zemalja, da dođu tu. Eto ga, da bi došli živjeti u Split. Da. Ništa, ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru i naravno u očekivanju zapravo bilo kakvih pomaka, jer opet ponavljam, mi svi građani Splita to plaćamo, dakle plaćamo gradsku kasu, sve što se događa u gradu i očekujemo da zapravo grad bude, a to mu je i smisao, odličan servis nama građanima. Mislim, baš nas briga hoće li biti servis političarima, oprostite na tome, ali stvarno mislim da većina građana zaista želi da grad bude njima na usluzi, a ne da mi služimo nekim, ne znam, visostima. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Još jedno. Poštovani gledatelji, bio je ovo gost vijesti. Ivica Budimir, potpredsjednik Splitskog HDZ-a. Mi nastavljamo dalje s dnevnim informacijama i svim novitadama. Ostanite uz nas. Poštovani gledatelji, bilo je to sa vijestima. Gledajte nas i sutra. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja. Vrijeme danas. Promjenjivo oblačno i nestabilno, povremeno kiša i pljuskavi s grmljavinom, češći ponegdje izraženi, zapuha jugozapadni i sjeverozapadni vjetar, prolazno s jakim udarima. Na krajnjem jugu umjereno jugo, najviša dnevna temperatura uglavnom između 11 i 16. Tijekom dana izmjerene su najviše temperature zraka, Split 12, Kaštela 12, Makarska 11, Metković 13, Imotski 19, Omiš 17, Hvar 13, Supetar 16, Vis 11, Trogir 12, Sinj 10, Vrgorac 11, Zagreb 14. Vrijeme sutra. Promjenjivo oblačno, povremeno kiša, u prvom dijelu dana pljuskovi i grmljavina, umjerena do jaka bura, a na jugu veći dio dana umjereno jugo. Najniža jutarnja temperatura između 7 i 11, najviša dnevna uglavnom između 10 i 15. Prognoza za sljedeća 3 dana. U noći s četvrtka na petak izglednije su mogućnosti za obilnije padaline. Mjestimice uz mogućnost grmljavine, očekivane temperature zraka, u četvrtak jutarnja 8, dnevna 13, u petak jutarnja 8, dnevna 13, dok će u subotu jutarnja biti 9, a dnevna oko 13 stupnjeva. Prognoza za sljedećih tjedan dana. Ulazeći u vikend, praćen razmjerni padom temperature te ciklusom kiše, isti će se nastaviti i tokom idućeg tjedna. Pličani su poharali prvo regionalno prvenstvo Hrvatske u povijesti Hrvatskog saveza. Nastupilo je preko 130 djece iz Jadranske regije u uzrastima početnika pa sve do juniora, a Hrvatski klub Split je nastupio sa 15 natjecatelja od kojih se 13 okitilo medaljama. Zlatnu medalju osvojili su Edvard Mukidijam, Marijan Turić, Josip Delić, Vladimir Bobanac te Duje Plazibat, koju ujedno osvaja i pehar za najboljeg borca turnira u svom uzrastu.